Lijep vam pozdrav pri novom pregledu događanja u domaćem Hrvanju. U prvim minutama vidjet ćemo što se događalo u 7. kolu doigravanja za naslov prvaka u ligaškom dijelu. Ovoga smo puta bili na meču Sesvetskog Kraljevca i Like. Također pažnju posvećujemo iznimno bitnoj priči o širenju hrvačke baze kroz školski sport i suradnji klubova sa školama. Razgovarali smo s klincima koji su se nedavno počeli baviti hrvanjem te s njihovim trenerom. No prvo o ligaškim zbivanjima. Meč koji smo pratili, kao što smo rekli u uvodu, je Sesvetski Kraljevec Lika. Bio je to posljednji meč 7. kola. Od predviđenih 7 kategorija gledatelji su mogli vidjeti samo 5 mečeva jer Lika nije imala predstavnika do 60 kg, a Kraljevčani do 120, pa je tu svatko upisao po bod. Prvi meč Marka Anušića i Tonija Brale u kategoriji do 55 kg završio je očekivanim epilogom. Likinom Hrvaću Brali trebalo je tek nešto više od minute da donese prvu pobjedu gostima. No u sljedećoj borbi do 66 kg domaći uzvrćaj. Mario Stjepić hrva odlično nakon što je još donedavno bio ozlijeđen te izgubio gotovo godinu dana. U vrlo dobrom meču protiv Štefana Matušića koji je trajao pune 2 runde, Stjepić je uspio uzvratiti Hrvaću Like za poraz u drugom kolu. A sljedeći su na redu bili u kategoriji do 74 predstavnik domaćih Filip Šačić i Likin Filip Zelić. Šačić je bio veliki favorit, a sve je potvrdio i na strunjači sladavši inferiornog Zelića za manje od minutu i pol. Kraljevec je tako došao do prednosti te im je za ukupnu pobjedu trebao samo bod iz sljedeća 2 meča. Prvu priliku imao je Marko Bajac koji je u prošlom kolu na račun neiskustva ispustio vlastitu pobjedu, ali i trijumf svog kluba protiv Sesveta. A protiv Likinog Marka Lalića u kategoriji do 84 kg praktički ista priča. U svoj treći seniorski meč Bajac ponovno ulazi furiozno, poveo je s 3:0 i digao domaću publiku na noge. No iskusni Lalić odmah potom koristi nepažnju domaćeg Hrvaća i već nakon 51 sekunde tušira ga te donosi novi bod Lici. Čestitke Laliću, a Bajac će izgleda još malo produžiti školovanje. Odluka o ukupnom pobjedniku tako je trebala pasti u meču kategorije do 96 kg. Domaće je predstavljao Dominik Hundrić, a gosta je Ante Bagarić. Likin Hrvać bolje je ušao u meč, no Hundrić, koji još nema pobjedu na ovom nivou natjecanja, uspijeva se vratiti i u jednom trenutku izjednačiti na 2:2. Ipak dojam je da impuls domaće publike u tom trenutku, ponajprije zbog Hundrićeva neiskustva, nije dobro utjecao na kraljevečkog Hrvaća. Bagarić je to znalački iskoristio i borbu završio u svoju korist. Na kraju vrijedne pobjede Like nema zamjerke nakon meča koji je lako mogao otići i na drugu stranu. Pa stvarno bilo je napeto od početka, svaka borba je bila stvarno napeta. Kao što si rekao, mogla otići na jednu i drugu stranu. Na kraju, ajmo reći, presudilo naše iskustvo. I eto, šta reći. Meni je pripala čast da donesem zadnji bod Lici. Mogu reći da je stvarno bio velik odaziv publike danas. Motivirala me publika, bili smo na gostujućem terenu, tako da je bilo dosta njihovih navijača. Ali opet, kažem, to mi je samo bio jedan dodatan motiv da se pokažem u dobrom svjetlu. Ja sam isto jako zvanjen svojim mečem, makar sam izgubio. Stvarno mi je žao. Jednostavno nisam više, imao sam ni snage više, ali sad mi je to sama motivacija za još više trenirati i za dalje da skupim još više iskustva. Moj meč je odlučivao i ne, stvarno tako mi je žao kad nisam ja taj koji je prevagnuo meč. Biće više sreće drugi put, da. Tako? I više iskustva za dalje i to je to. Hundrić se osvrnuo i na meč Marka Bajca koji je također morao priznati poraz, a nije bio daleko od pobjede. A isto napravio grešku, Sestan vodio je, isto ga je to ponijelo, htio je što brže to završiti i na kraju opet nije pazio iskustvo drugog protivnika, isto prevagnulo po mom mišljenju. Od aktera završnog meča još ponešto o ligaškom doigravanju. Niko od nas nije to očekivao, veliko smo iznenađenje bili ove sezone, tako da sad ćemo, jednostavno pokazali smo ljudima da nismo ipak tako laki protivnici, da će uvijek kogod dođe kod nas biti teško s nama. Sad smo se vratili pobjeda, a nadam se da će tako biti u početku, do kraja također. Eto, i da ćemo dokazati da ćemo zauzeti 3. mjesto u prvenstvu i da ćemo dokazati da smo najbolji klub u Zagrebu. Za razliku od prošlih godina kada su bile samo 4 ekipe u doigravanju, ove godine 6 ekipa i dosta je to zanimljivo. Možemo reći da je dosta podjednaka borba. Vindija tu i Gavrilović možda odskaču, a za 3. mjesto stvarno ostali 4 ekipe se mogu ravnopravno boriti. Te riječ dvije od junaka Like o svom klubu. Klub Lika, eto, gaji stvarno veliku prošlost i velike rezultate su postizali naši Hrvaći. Braća Žuge su između ostalog bili na olimpijskim igrama u Londonu sada. Opet imaju taj olimpijski ciklus. Tako da Danijel Janičić je također tu mogao bi im se pridružiti na olimpijskim igrama, tako da je stvarno dobra smo klapa i dobra ekipa. Uz Liku pobjede je u 7. kolu izborio i vodeći dvojac Vindija i Gavrilović.
Varaždinci su kod kuće svladali Sesvete sa 6:1, zadržavši tako maksimalan učinak. Pobjede su kod domaćih zabilježili Frankol, Bešinić bez borbe, Benjamin Šokman, Sokol, Starčević i Pogač, dok je jedini bod Sesvećanima donio Đok. Neizvjesnije je bilo u Petrinji gdje su trijumf Gavriloviću donijeli pobjedama Vidović bez borbe te Šimatić, Kadečka i Stjepan Lavrić, dok su 3 pobjede za Lokose ostvarili Lizatović, Etlinger i Franić. Dodajmo još kratko i da parove 8. kola čine Sesvete i Gavrilović, Lika i Vindija te Lokomotiva i Sesvetski Kraljevec. A nakon seniora okrećemo se budućnosti Hrvanja, djeci koja kroz suradnju osnovnih škola i klubova pronalazi svoj sportski put na strunjačama. Riječ dajemo Lovri, Mislavu, Marku i Tinu. Ja sam Lovro Ženko, treniram Hrvanje u Hrvatskom klubu Sesvetski Kraljevac u Adamovcu. Koliko imaš godina? 11 godina i treniram godinu dana. Ja sam Mislav Pleš, treniram u Hrvatskom klubu Sesvetski Kraljevec, isto u Adamovcu, imam 9 godina. Ja sam Marko Blažević, idem u školu Sesvetski Kraljevec, imam 13 godina i treniram već 6 godina. Ja sam Tina Virović, treniram 2,5 godine, idem u osnovnu školu Ivana Granđa u Soblincu i 7. sam razred. Za sve koje zanima kako se početi baviti hrvanjem, Moj brat je prvi krenuo na hrvanje, pa sam išao gledat, pa sam rekao ajde ja ću se onda upisati. Pa prvo su nam treneri došli na tjelesni, na jednu prezentaciju hrvanja i onda ovako za bez veze došli sam vidjeti na prvi trening kak je to i zavolio sam hrvanje. Došli su znači iz kluba u školu našu prezentirati hrvanje i svidjelo mi se jako i došao sam na trening i od tad sam ostao. Isto kao i on, znači trener Dinko Kremić je dolazio u škole i počeo je prezentirati hrvanje i ja sam se odlučio doći na trening i počeo sam trenirati. Već dugo treniram hrvanje. zanimalo nas je i zašto se nisu odlučili za primjerice nogomet, daleko najpopularniji sport među djecom u nas. Hrvanje je dosta težak sport u cijelom svijetu, a mene nogomet uopće ne zanima. Pa meni je dosadno kad trči 11 igrača za nekakvom loptom, meni je draže kad sam na strunjači i kad se hrvam. To je težak sport, treba puno truda uložiti za to, ali to je to. Zanimljiva razmišljanja. A Marko i Tino otkrili su nam i gdje su dosad sve nastupali. Državno, Zagreb, županijsko, međunarodno, puno. Imam 13 medalja i Pa ja sam bio na državnim natjecanjima, na početničkim natjecanjima, na prvenstvima grada Zagreba i na međunarodnim natjecanjima. Protekle su subote nastupali prije seniora u obaveznim predborbama ligaških mečeva. Pa malo me trema, inače, ali dobar je osjećaj kad imate 250 oči uprte u vas i super je osjećaj. pa isto puno oči je upereno u nas. Nažalost sam izgubio, ali bit će prilika, ovo mi nije prvi put i sve u svemu je dobro bilo. A dečki imaju svoja razmišljanja i o seniorskom meču koji smo pratili, dvoboju njihova, Sesvetskog Kraljevca i Like. Meč je bil dobar, naravno naši su se mogli malo više truditi, bilo je dobro. Mogli su se naši više potruditi, no bili su dobri, bilo je zabavno i gledati kako se hrvaju. Marko i Tino rekli su nam i koji su njihovi hrvački idoli. Moji idoli su Dominik Etlinger i Siniša Hogač. Dominik Etlinger i to je za sad to. I za kraj naša mlada četvorka o svojim sportskim željama i snovima. Pa ja bih htio postati profesionalni hrvač i to je sve. Možda otići na olimpijske igre? To braće Žugaj? A ne znam to još nisam siguran. Pa ja bih htio postići sve najviše pobjeda kaj mogu. Isto dobro. Na olimpijske igre da otiđem i to sve. Cilj mi je da odem na olimpijske igre, da osvojim i da postignem nešto u vezi hrvanja. Moja ambicija prvo da uđem u reprezentaciju, a onda kasnije da osvojim nekakvu europsku i svjetsku medalju. Nakon dječaka predstavio nam se i trener koji predano radi sa školskom djecom na njihovim hrvačkim vještinama. Riječ dvije rekao je o sebi i radu sa školama u Hrvačkom klubu Sesvetski Kraljevec. Ja sam Vedran Tomurad, trenutno sam trener u osnovnoj školi u Adamovcu. Znači tamo smo pokrenuli ove godine u 2. mjesecu isto školu hrvanja. Imam 15 djece tamo, trudimo se, radimo i očekujemo sve bolje rezultate u nekakvom budućem vremenu. U Soblincu smo već prije 1,5 godinu počeli, ali gledajte, vrlo je bitno jer u Kraljevcu mi nemamo takav veliki bazen djece i sad kad mi spojimo 2, 3 škole, 4, pa kad njih sve zajedno spojimo na treningu, pa se tu skupi 40-50 klinaca, to odmah njima je veći motiv
bolje se radi, bolje su sparinzi, bolje su treninzi, oni to više zavole i onda je tu malo puno lakše raditi. Napredak se kroz predan i kvalitetan rad u posljednje vrijeme itekako vidi. Interes u zadnjih nekoliko godina se strašno povećao. Jer baš danas smo pričali u razgovoru sa trenerima drugim, prije 4-5 godina početničko natjecanje koje je danas bilo u Zagrebu je bilo nekakvih 100-120 djece. Danas je bilo 260. Znači vidljivo je da se počelo raditi, da je to postalo ponovo malo, kako bi rekao, popularnije. Imamo dosta školovanih trenera koji se za to zalažu i gledam stvarno recimo u ovom tu istočnom dijelu grada skoro sve osnovne škole su popunjene i u svakoj se radi hrvanje sa djecom. I dok se na zagrebačkom području i općenito u ovom dijelu zemlje radi sve bolje, velika je šteta što zbog mnogih razloga tako nije u većem dijelu ostatka države. No ima i svjetlijih primjera, pa se tako Tomurad osvrnuo na rad Vladimira Menčika, mladog trenera rodom iz Slatine, koji je počeo s vrlo ozbiljnim poslom u Zadru. Zadar sada radi jedan super posao, to je isto dečko dole otišao koji je inače studirao je sa mnom u Zagrebu. Otišao je dole silom prilika u Zadar i pokrenuo je dole, stvarno super rade. Nadam se da će tako biti i sa ostalim većim gradovima po Hrvatskoj obali. Naravno, ni to nije došlo slučajno. U Zadru se išlo po već uhodanom receptu koji u zadnje vrijeme daje rezultata. Znači, ove godine u Zadru je bio taj Open Zadar turnir i tamo su došli braća Žugaj, reprezentativci, oni su napravili svoj jedan show, malo su pokazali gimnastiku, malo zahvate. U principu, gdje god se pokreće nekakva škola hrvanja, uvijek dođe neko koji već ima, ajmo reći, ime u hrvanju, pa tamo naprave nekakav svoj show da bi se ta djeca sve više za to zainteresirala. Time zaokružujemo priču ovoga tjedna, te ćemo poručiti roditeljima: raspitajte se o hrvanju i klubovima i povedite svoje klince da vide treninge ili mečeve. Sva su vam vrata otvorena, a mi smo sigurni kako će i vaši klinci prepoznati ovaj sjajan olimpijski sport. Uostalom, pogledajte ove dečke. Mi smo mlade nade Sesvetskog Kraljevca, Hrvanje